U Banja Luci je predstavljena monografija predsjednika Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske Rajka Kuzmanovića Besjede, prilog afirmaciji nauke i umjetnosti. Knjiga sadrži 100 besjeda koje su nastale na različitim kulturnim, naučnim i društvenim događajima u okviru Kuzmanovićevog rada na Akademiji. U dugogodišnjem naučnom radu i proučavanju društvenih pojava i zbivanja, akademik Kuzmanović je bilježio svoje besjede koje je pretočio u cjelovito naučno djelo sa velikim društvenim značajem. Knjiga je nastala u posljednjih 10 godina. Dakle, to nije kao roman da se sa nadahnućem piše par dana ili noći ili ne znam ja šta. Ovo su posebna vrsta književnog djela. Mislim da je ona svjedočanstvo ne samo njegovog naučnog rada, nego i Republike Srpske. Akademik Drago Branković ukazao je na to da na ovim prostorima dugo nije objavljen ozbiljniji prilog iz retorike koji će dati značajan doprinos utemeljenju i razvijenju enciklopedistike, odnosno retorike na našim prostorima. Mladi i oni koji u tome nisu baš vješti imaju priliku da čitajući knjigu besede nauče kako se komunicira sa širim auditorijem, kako se postiče razvoj govorništva. Besjede su svojevrstan književni rod koji služi onima koji već imaju znanja o govorništu, ali i onima koji žele da usvoje dodatna znanja kako u pojedinim prilikama treba da govore, poručuje Kuzmanović.